Premijerka Jadranka Kosor potvrdila je da će vladi uputiti prijedlog na povećanje PDV-a na 23% i uvođenje dodatnog kriznog poreza od 3% na primanja veća od 3000 kuna, gdje je osnovica od 3000 kuna neoporeziva. Mi smo, i to moram sa uistinu velikim zadovoljstvom istaknuti, se dogovorili sa većinom sindikata i sa poslodavcima oko ovih mjera. Rok trajanja poreza je do 31. prosinca 2010. godine. Mišljenje o državnim financijama sindikalisti su simbolično izrazili bacanjem novčića u uzdanac života, pozivajući da resorni ministar Šuker nakon posezanja u radničke džepove za krpanje državnih rupa zagrabi unj. Kako je bezidejna vlada, tako su i slabe ideje sa kojima se ide. Jedan dan iziđe sa prijedlogom, nakon toga drugi dan vlada već ima izračune po tome prijedlogu, onda se na tom izračunu radi dalje, izradi se neki treći prijedlog. Vlada poslije toga kaže, ako netko ima neke prijedloge, dajte prijedloge, mi ćemo o njima raspravljati, što znači da vlada nema svoj prijedlog o kojemu bi trebalo raspravljati, a to je onda pitanje kud nas vodi vlada ako nema vizije i viziju traži od svih drugih. Mi smo duboko uvjereni da će vrlo brzo doći trenutak da će građani ove zemlje, bilo bi dobro da se to ne dogodi na ulici, bilo bi dobro da se to dogodi na izborima, dati priliku drugima. Ne treba se zavaravati da oni koji su zemlju doveli u ovo, da je mogu iz ovoga izvesti. Predstavnici Matice hrvatskih sindikata upozorili su kako nisu izdali građane, te da nije dana potpora vladi, ali u postojećoj situaciji svi moraju sjesti za stol, iznijeti prijedloge i raditi na rješavanju problema. Ali želimo punu istinu. Koliko novaca imamo, kako na koji način skresati rashode, kako na koji način povećati prihode, ne dirajući ni mirovine, ni plaće. A kad budemo znali punu istinu, vjerujte mi da ćemo biti odgovorni izići i pred članstvo i pred građane i reći im punu istinu i predložiti koje mi mjere imamo. Savez samostalnih sindikata Hrvatske najoštrije se protivi povećanju PDV-a na 23% te uvođenju kriznog poreza. Predsjednica Saveza Ana Knežević danas je demantirala tvrdnju da je porez solidarnosti prijedlog sindikata. Smanjena kupovna moć dovodi do smanjene potrošnje. Smanjena potrošnja znači manji promet, manju gospodarsku aktivnost koja će onda opet dovesti do otpuštanja radnika. A otpuštanje radnika znači da će biti novi udar na zavode za zapošljavanje i na mirovinske fondove koji su i već i sad u problemima. I u konačnici to znači problem za državu jer država opet neće imati očekivane prihode jer ako nema prometa onda nema ni PDV-a, a onda nema ni prihoda. Sindikat turizma također se protivi vladinim mjerama jer će to dodatno opteretiti zaposlene u tom sektoru čije plaće već godinama zaostaju. Mi ćemo doći u poziciju da u ovoj djelatnosti više nitko neće htjeti raditi.